Ajmo mi nešto razjasniti vezano za Bitcoin, vidim po mailovima koje dobivam, vidim po porukama koje stižu i tako dalje da mnogi nisu shvatili onaj moj video od prije par dana vezano za Bitcoin, vezano za Afriku, vezano za Starlink projekt, vezano, vezano za 4000 satelita oko cijelog svijeta koji će omogućiti internet svima, vezano to da mi imamo preko milijardu uh, ljudi koji nemaju pristup internetu koji nikad nisu koristili internet ne kad kažem preko milijardu znači preko dvije milijarde i kad pričamo o tome kako će to utjecati na to da bitcoin u budućnosti eksplodira uh, pričamo o podatku jedna milijarda i nekoliko stotina milijuna ljudi koji nemaju uh, bankovni račun i sada mnogi koji su krivo shvatili te moje konstatacije uh, oni su mi slali poruke na način kao to je sve sirotinja, neće oni ulagati u Bitcoin. Nitko ne priča o ulaganju u Bitcoin. Svaćate? Nitko ne priča o tome da oni trebaju ulagati novac u Bitcoin, da oni trebaju mešetariti, da oni trebaju znači kupiti za 100 nečega i da računaju kad ode puta 2 da će to vrijediti 200 nečega. Svaćate? Mi pričamo o nekoliko milijardi ljudi kojima se nudi mogućnost da, da imaju ono što se dogodilo u El Salvadoru da njima Bitcoin ne bude sredstvo za mešetarenje, sredstvo za trgovinu, da njima Bitcoin bude valuta, valuta, vrijednost, da on kad kupi devu, izvadi svoj mobitel, ne treba mu ni smartphone, nego da jednostavno sa, sa jednom SMS porukom preko tehnologije koja to omogućava, pošalje onome drugome na njegov mobitel putem SMS-a u Bitcoinu i tomu plati. Mi pričamo... O situaciji u El Salvadoru da ljudi kupuju krafne, e, piliće, e, piće, plaćaju hotele, e, plaćaju autobus, e, na vlak, e, znači bitcoin kao sredstvo plaćanja. Što se događa kad stotine miliona, milijarda ljudi krene koristiti Bitcoin kao sredstvo plaćanja? Ne da mešetare s njim nego da ga koriste kao sredstvo plaćanja, kad bitcoin doživi svoju primjenu koju sad ne može doživjeti jer ti ljudi nemaju mogućnost. Nema interneta, nema, ne, nema ničega, nema bankarski sustav, ne postoji, jel' me shvaćate? I odjednom im se sve to nudi bez ikakvih troškova transakcija, bez troškova održavanja računa, bez troškova 3 eura mjesečno korištenja aplikacije, bez korištenja a, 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 naknada ova, naknada ona. Znači, njima se nudi cijeli gotovi sustav kroz Bitcoin kao sredstvo plaćanja, kroz Lighting Network kao tehnologiju gdje u, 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 u ono u sekundi se transakcija odradi i jednostavno to vrijeme dolazi i što će se tada dogoditi neće oni mešetariti trgovati je sirotinja međutim kad imamo stotine miliona ljudi koji to žele koristiti kao svoju valutu kao nešto kao sredstvo plaćanja automatski se generira veća potražnja za bitcoinom kojeg nema na tržištu i matematika nam govori što se događa kad je potražnja prema nečemu velika, a tog nečeg nema na tržištu. A Bitcoina nema svega je manje i neće ga bit. I znači jedna velika generirana potražnja za Bitcoinom će rezultirati s time da automatizmom njegova cijena se povećava. I to je poruka koju sam ja htio tamo reći. A ne da će neko tamo ko baca koplje da ubije danas e, ručak da će on ići u, u, na Binance trgovati sa, sa bitcoinom. To nitko ne, ne očekuje i to se naravno po nekoj mojoj procjeni neće, neće ni dogoditi. Jeli? Nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal ako još niste, ovo će biti luda godina. Uključite zvonce da vam uvijek dođe obavijest kad izađe novi video i ljudi moji mi se vidimo uskoro. Pozdrav!